Hvala vam lijepo, još jednom lijep pozdrav i zahvaljujem se što ste došli i odazvali se na ovu tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta, koja je tema, kako smo i najavljivali prije jedno mjesec, mjesec i pol dana, organizacija prosvjeda na temu katastrofalnih podataka koji nam stižu iz različitih instanci unutar Republike Hrvatske, ali i Europske unije. Dakle, biti ću kratak i radi javnosti ponoviti načelno o čem se radi u najkraćim mogućim crtama. Dakle, zadnji podatak, posljednji koji nas je definitivno i zadnje optimiste razoružao, razuvjerio da Hrvatska ide dobrim smjerom, su podaci Eurostata o depopulaciji ruralnih područja u Europskoj uniji, gdje je kroz promatran period od 5 godina, dakle period 2015-2020, od 406 regija na području Europske unije, dvije najgore regije su Vukovarsko-srijemska županija sa stopom iseljavanja od 2,5% ljudi godišnje, dakle gubitka stanovništva, a druga Požeško-slavonska županija sa 1,7%. Nažalost, iz svih ostalih pet slavonskih županija, Sisačko-moslavačka i Ličko-senjska su odmah tu među najgorima. Ova priča, nažalost, nije priča koja se tiče samo Slavonije, ona se tiče i grada Rijeke, iz kojeg ljudi masovno odlaze i zapravo koji se kiti tom titulom grada iz kojeg najviše ljudi iseljavaju, tiče se Hrvatskog Zagorja, tiče se Dalmatinske Zagore, tiče se, nažalost, i samog grada Zagreba. Tako da, u kontekstu tih podataka Eurostata, dakle, Agencije za statistiku službene Europske unije i Europskog parlamenta, ovi podaci su šokantni. Oni govore o tome da ne da smo prosječni, ne da smo osrednji, ne da smo loši. Oni govore o tome kako smo najgori. Oni govore o tome da iz naših, ja ću se konkretno uzeti za primjer, najgore regije u Europskoj uniji, nažalost Vukovarsko-srijemske županije, županije iz koje sam sam, iz koje dolazim, gdje sam rođen, gdje živim. Dakle, govorimo o županiji koja jednako kao i ostale četiri slavonske županije, primjerice, za koje volimo reći da imaju najbogatiju zemlju u Europi. Za moju županiju, našu Vukovarsko-srijemsku županiju, govorimo da ima spačvanski bazen, bazen najkvalitetnijeg hrasta u Europi. Govorimo o županiji koja se nalazi na rijeci Dunav, na rijeci Savi iz aspekta vodnog gospodarstva. Govorimo o županiji koja ima svoje vlastite izvore nafte i plina. I sve to nije dovoljno i unatoč svemu tome imamo najgoru regiju po iseljavanju u Europi od 406 regija. Zašto je tome tako? Je li kriva siromašna zemlja? Pokazao sam kroz ove kratke sličice da tome nije tako. Jesu li krivi ljudi, kukavni, neradni, govorimo o Slavoncima, o svojim sugrađanima, ljudima koji ne znaju živjeti od svoga rada? Podsjetit ću vas na Domovinski rat, podsjetit ću vas na ono što je Slavonija bila prije Domovinskog rata, podsjetit ću vas da su ti ljudi iznijeli najveći teret Domovinskog rata u situacijama kad su se suočavali sa puno opremljenijim, brojnijim, jačim neprijateljem, gdje ne bi mogli opstati da nije bilo hrabrosti, vjere, truda, imaginacije. Znači, nisu problem ljudi. Jedino tko je problem su loše politike koje imamo već desetljećima. U tom kontekstu, jednaka priča, proširite na Sisačko-moslavačku županiju, zatvaranje rafinerije, izvoz naše nafte, jedna priča koja Hrvatsku vuče u kontekst da se ništa ne proizvodi, u kontekst da sve svoja nacionalna blaga, resurse izvozimo ili od njih žive drugi, i onda se pitamo zašto je zemlja sve praznija. Toliko o tim kritikama. Ono što ćemo kroz prosvjed, što nudimo, na što pozivamo sve, dakle, mjesto i vrijeme prosvjeda. Slavonski Brod, 3. lipanj, od 18 do 23 sata.
u uvodu i pripremi samog tog skupa, jednog obiteljskog dana gdje pozivamo, jer obitelj, matica iz koje sve izlazi, pozivamo sve ljude da se odazovu, bit će tu sadržaja za djecu, bit će tu raznih umjetnika. Doista jedan lijep i ugodan dan za sve. Tome će prethoditi jedan znanstveni skup, okrugli stol kojeg Domovinski pokret 22. ovoga mjeseca organizira ovdje u Saboru, gdje će biti znanstvenici, gospodarstvenici, demografi, političari, i gdje ćemo pokazati koji su putevi, koji su izlazi, ishodi i rješenja. Međutim, u načelu, ono što moram reći, što ne ide na ovakav način i što se zapravo krije iza ovoga što Domovinski pokret organizira i gdje su ishodi te traumatične situacije, ne može nam se dogoditi da naše selo i naša država ne proizvodi ništa. Ne može nam se dogoditi da, primjerice, poljoprivreda koja proizvodi, tu je iz aspekta, ako ništa drugo, nacionalne sigurnosti, da proizvodi hranu, mlijeko, voće, povrće, sve drugo što je predmet poljoprivrede, poljoprivredne proizvodnje. Ne može se dogoditi podatak da je samodostatnost Europske unije, primjerice, u proizvodnji mlijeka 200%, a Hrvatska najgora u Europskoj uniji sa 55%. Ne može se dogoditi sličan primjer sa svinjogojstvom, gdje prosjek Europske unije bude na 125%, Hrvatske na 50%. To su neozbiljne politike, to su politike gdje ne možete, ukoliko nemate razvijeno selo, zadržati ljude u tom selu. Nažalost, sve suprotno od toga radi i ova aktualna vlada, ali jednako tome i sve prethodne vlade. Na tragu onoga što je naša tradicija, a to je selo, a to je obrtništvo, industrija, to je Slavonija koja je u fokusu ovdje i motiv glavni, jer su najgori podaci, poslati signal da možemo bolje, da smo znali bolje u puno težim vremenima i da je vrijeme da se trgnemo, prvo da se okupimo, da pošaljemo poruku te nade, a onda i da promijenimo prvo sebe, a onda postupno i Hrvatsku. U kontekstu te priče, malo samo kako bi podacima osnažio još tu priču, sjetite se podataka Državnog zavoda za statistiku. U 10 godina, dakle, 413.056 stanovnika manje. Namjerno ovo govorim trošeći vrijeme, 413.056, jer je svaki bitan. Ne možemo si dozvoliti luksuz vlasti ili premijera koji kolegici saborskoj zastupnici viče auf Wiedersehen. Jer eto, ona je jedna od 413.057. je ona. Svatko je bitan bez obzira čime se bavi, jel u politici koju opciju zastupa, omalovažavanje, mahanje na odlasku neće pomoći nikom. Jedino što nam može pomoći je proizvodnja, okretanje sebi, razvijanje i život od svojih resursa, a onda pomalo, ako Bog da, otvaranje i ka izvozu i ka nekakvim drugim djelatnostima koji će okupljati ljude na prostoru kojeg zovemo svojom državom, a to je Republika Hrvatska. Tako da, u tom kontekstu poziv je otvoren svima. Ovo okupljanje radimo u suradnji sa mnogim umjetnicima, kulturno-umjetničkim društvima, sa mnogim vjerskim institucijama. Svi ste pozvani na to, ali prije svega, evo, zahvaljujući vama, poziv upućujem hrvatskom narodu, građanima Republike Hrvatske, našem narodu u Bosni i Hercegovini. Odazovite se, ustanite i ostanite. To je, naime, formalan naziv ovoga skupa. Dakle, ustani i ostani. Hvala vam svima za pitanje i pitanje.